Suvišno pitanje, kako se osjećam? Ja se ne bih vraćala za pitanje. Kako šta da ću ja reći? Glasno jasno da se prvi put, evo neću možda jednom Amerovom rečenicom, a to je da omladna ostaje u ovoj državi. Od prvog dana nisam vjerovala u državu, više ne vjerujem ni u što u ovoj državi i sad rekao priznala zbog da je neko čuo najrađe se ovo zapalo, jer to je jedino pravo. Tužilaštvo nas je toliko izradilo i toliko ponizno. Svi koji čuju moju izjavu i svi koji su ovdje sa nama, samo ću vas upitati jednu stvar. Da li život u Bosni i Hercegovini vrijedi 7 godina zatvora? To je moje jasno i glasno pitanje. Ne vjerujem u državu, kogod može, neka ide još danas, neka niko ne dočeka ni da prenoći u ovoj državi. Mislim, davno sam izgubila vjeru u državu, ali sad nemam riječ za sve ovo što se izdešavalo. Poniženi smo, do maksimuma smo poniženi. Naravno, selo elitu nikad nećemo zaboraviti, to ne znam nije kakva njihova kazna, nećemo za to. Hvala sam što uvijek s nama.